Draga braće i sestre, sretna vam slava ovoga svetoga hrama i ovoga divnoga i blagoslovenoga grada i 800 godina autokefalnosti Srpske pravoslavne crkve i episkopije Zetske, mitropolije Crnogorsko-Primorske, i da Bog da da se uvijek opominjemo naših svetih predaka, da koji su znali da razluče glavno od sporednoga, da je duh ono što oživljuje, a da forma i oblik i tijelo ne pomaže ništa. Oni su znali da su džaba postoje zidovi, kamenje, zidine i utvrđenja, ako nema Gospoda Boga, istine i pravde njegove koje će te temelje da utvrde u vjekove vjekova. Nema te sile zemaljske koja može opstati ako nije nadahnuta blagodaću Duha Svetog. I to je cilj našeg hrišćanskog života. A to je zadobijanje blagodati Duha Svetog. Onoga čiji praznik danas proslavljamo, koji je iz Svete Trojice, Boga ljubavi, koja je zaštitnik ovoga grada i ovoga naroda i svih žitelja u njemu i svih ljudi iz kraja na kraju vaseljene i svake, ne samo ljudskog roda, nego cijele tvorevine Božije. I da Gospod dao, pominjući se i korigovajući svoj život i upravljajući se prema svetima iz roda našeg, da budemo dostojni potomci njihovi koji će ići onim utabanim i sigurnim putem koji vodi ka Carstvu Nebeskom. Svako vam dobro želim i prenosim pozdrave i blagoslove mitropolita našeg Amfilohije, u čime sam ovdje i došao, i da vas Gospod utvrdi u ljubavi i tvrdoj vjeri hrišćanskoj u vjekove vjekova. Amin. Živjela i na dobro. Amin. Amin. Amin.